Ovo je sve očekivano. Ovo pitanje izbora glavnog državnog odvjetnika nije pitanje Ivana Turudića, nego pitanje Andreja Plenkovića. Plenković se ogradom zaštitio ovdje od prosvjeda na Markovom trgu, a učinit će sve da se zaštiti od gubitka na parlamentarnim izborima. To sve znači potpuno poništavanje i razvlašćivanje Sabora. To sve znači ubijanje svih neovisnih antikorupcijskih tijela. I to sve znači progon ne onih koji su korumpirani i koji su u kriminalu, nego progon svih onih koji se usude o korupciji i o kriminalu govoriti, pisati i davati javnosti pravo na istinu i da te informacije znaju. Znači, ovo se rješava na izborima. Ovdje više nema pomoći. I što i prije budu te izbori, to će biti bolje. Ovo se mora zaustaviti, a jedino se može zaustaviti na sljedećim parlamentarnim izborima. Recite vi meni. Naš je jedan od najvećih problema to što ljudi nemaju vjere u pravosudni sustav i u to da je pravda u ovoj državi moguća za svakog jednako. Ovakvim predlaganjem Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika i svega što se događalo prethodnih desetak dana je jedna jako loša slika i mislim da građani kada ovo gledaju, njima je muka, nama je muka. Vama kao novinarima, nama koji smo u politici svaki dan koji smo to odabrali za svoj životni poziv. A zamislite kako je ljudima koji ovo čitaju, gledaju i prate. Oni se pitaju vjerojatno, dobro, gdje mi to živimo? Gdje mi to živimo? I onda ćemo se sutra čuditi što će dodatni novi ljudi, osim ovih 262.000 koji su u Plenkovićevom mandatu otišli glavom bez obzira, kupili kartu u jednom smjeru, ne žele čuti za ovu državu, što će odlaziti. Sva istraživanja pokazuju da ne odlaze nužno zbog boljih plaća, nego prvi razlog zašto odlaze iz ove zemlje u istraživanjima pokazuje što misle da u ovoj zemlji nema nade, da ovo nije uređena država i ne vide svjetlo na kraju tunela. Mi smo poslije rata, kad nam je bilo najteže, uspjeli uzgojiti nadu i graditi ovu zemlju iz pepela. Danas ljudi više vjere u to da može biti bolje. U ovakvom okviru gdje se ovako upravlja državom, više te nade nemaju. I mi smo dužni, zbog tih ljudi, dati sve od sebe, da na sljedećim parlamentarnim izborima prekinemo ovaj niz i da otvorimo šansu i perspektivu za ovu zemlju i koju njeni vrijedni, pošteni ljudi zaslužuju. I mi ćemo to učiniti.